Državna imovina više se neće prodavati preko noći, rekao je na Međunarodnom investicijskom sajmu Rexpo ministar Goran Marić. Ipak naglasio je da država ima mnogo manjinskih udjela kojih se treba što prije riješiti. Stručnjaci kažu da suradnja s privatnim sektorom diže vrijednost državne imovine. Turski ulagač specijaliziran za putničke terminale želi biti koncesionar Dubrovačke luke Gruž. Upravljaju, kažu, s 13 luka od Kariba do Tajvana i tvrde da će Dubrovniku dati dodanu vrijednost i otvoriti prostor za nova ulaganja. Ako sve prođe dobro s koncesijom za terminal, nastavit ćemo s ulaganjem u elektrane, nekretnine, hotelske lance. Kod nas je gospodarenje državnom imovinom dosad bilo neučinkovito. Ministar Marić tvrdi da se privatizacijom ne smiju krpati proračunske rupe, ali i da se država treba riješiti vlasničkih udjela manjih od 1%, a takvih je više od 100. Revidirat će se i popis tvrtki od posebnog interesa. Ne može se nešto skinuti sa popisa od strateškog važenja samo zato da bi se prodalo u roku 24 sata. Kad je riječ sama strategija, to podrazumijeva dugoročno promišljanje. Da bi se povećala vrijednost državne imovine, potrebno je pronaći i privatne partnere. Da dijele rizik, da dijele dobit, kako bi na kraju dana i u nekom aspektu sljedećih 10 godina došli u situaciju da te nekretnine budu generator novih investicija, a ne da dođemo u situaciju da mi rasprodamo sve te nekretnine i na kraju dana nemamo više ništa rasprodavati. Uspješni primjer je onaj austrijski. Aktivirali su svoj mrtvi kapital. U Beču smo imali objekt koji je godinama bio zatvoren. Sada je obnovljen. Ima moderne urede i luksuzne stanove. Država treba pronaći privatne partnere putem javnih natječaja i pokrenuti projekte na kojima može dobro zaraditi. Koliko ćemo zaraditi od prodaje i stavljanja državne imovine u funkciju, zasad se nitko ne usudi prognozirati. Nakon što je Oreškovićev plan o prihodima od 500 milijuna eura pao u vodu, Plenkovićeva vlada puše i na hladno.